Pozdrav, ja sam inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo Peugeot 308 u karavanskoj verziji iz 2018. godine sa 1.2 benzinskim motorom snage 96 kW. Auto nam dolazi u GT Line opremi i prešao je 72.000 km. Karoserijski je očuvan, nema nikakvih oštećenja, nešto malo sitno na prednjoj felgi, ali sve ostalo je ok. Od opreme, tu su nam stražnja tonirana stakla, krovni nosači, stražnja LED svjetla i stražnji parkirni senzori. Od napred prednja LED svjetla i prednji parkirni senzori. Tu nam je ispod i radar i napomenuo bi da je na autu ugrađen Webasto. Iznutra auto maksimalno očuvan, tu nam je vozačevo sjedište podesilo po visini i ima mogućnost masaže sjedišta. S lijeve strane su nam 4 elektronska podizača stakala i elektronsko podešavanje retrovizora. Auto je uredan, dolazi nam u odličnoj opremi. Sad ćemo auto i upaliti. Auto uredno radi, uredno se ponaša na cesti. Tu nam je na dodirnom ekranu vidljiv Apple CarPlay ugrađen u vozilo, tako da auto stvarno je, ima prednost oko toga. Vozačevo i suvozačevo sjedište je grijano. Keyless je, znači ključ slobodne ruke, ručni mjenjač sa 6 brzina, multifunkcionalni sportski volan i tu nam se nalazi tempomat s lijeve strane. Auto smo provjerili sa dijagnostičkim uređajem, sve je ok, nema nikakvih odstupanja, tako da auto je stvarno tip top. I napomenuo bi otvaranje krova plus panorama. Na zadnjem sjedištu vidimo isto očuvana sjedišta i središnji naslon za ruku plus dva kapa odora. Gepek prostran i s lijeve i desne strane je mogućnost djeljive stražnje klupe. Auto je za pohvalu, stvarno uredno održavan. Tako da će biti danas dostupan na Neostar stranici, za njega zatražite probnu vožnju gdje će biti pristojan inspektor sa vama, poprođemo sve detaljno. Uz auto ide 12-mjesečno Neostar jamstvo i auto je moguće financirati putem leasinga. Javite se probnu vožnju pa se vidimo.